Savjesti čiste. Ne možemo ući sa svojim parlamentarcima u Europu ako nećemo zapeti do 25.5. ničeg drugog nema nego raditi na kampanji da svi građani čuju što laboristi mogu i što će laboristi napraviti za njih. Uostalom, to smo radili ovih godinu dana jer mi smo jedina stranka uz dvije velike stranke koje su propastile Hrvatsku koja je imala europarlamentarca. Zato još jedan pljesak za ovu dvojicu mladića. Osma je moja saborska kolegica. Čini mi se s desne naravno, Lesar je s lijeve, uvijek s lijeve strane. S mamom na telefon priča ispred nas nekim čudnim jezikom. Kažu istrijansko. Ajde Istrijani, Gorani, Primorci da vas čuje! Ajmo! Ali kad govori o obrtništvu ili o borbi muškaraca za jednakost, svi je jako dobro razumiju. Moja kolegica Nansi Tireli. Ja sam jako, jako kontenta da sam danas u deka s vami. Halo, Nansi. Nema prevoditelja, Lesar je skresao. Skresao je Lesar, nema prevoditelja. Hrvatski. Dragi prijatelji, dobar vam dan. Želim danas nešto podijeliti s vama. Noćas sam nešto lijepo sanjala. Bilo je puno ljudi, svi su radili, bili su nasmijani, sretni, nekako ispunjeni. Jednostavno, svi su živjeli život čovjeka. A onda kad sam jutros negdje prije 6 odlazila prema autobusu, ponovno sam čovjeka vidjela kako kopa po kanti za smeće. I ponovno sam shvatila da je zbilja surova. Ali ako sam išta naučila u životu, onda je to da svaki san, da svaka nada, da svaka vjera ima svoju vrijednost. Istina, jesam uvijek u nekakvoj čudnoj borbi sama sa sobom između tih mojih nadanja i ovih zbilja koje svakoga dana vidim oko sebe. Ali upravo zbog neizvjesnosti kakav će biti ishod borbe, svaka je borba uistinu vrijedna. A pred nama je još jedna neizvjesnost, a to su ovi europski izbori. I pitam vas sada, što mislite, koliko ćemo mandata osvojiti? Za ova dva ja sam se odavno kladila. A sad kad vas vidim u ovako lijepom i velikom broju, onda mi je ovaj treći sve izgledniji. Ako svoju vjeru i nadu danas uspijem podijeliti s vama, onda ćemo u ovog trećeg vjerovati već 801. A ako vi barem jednom svom prijatelju istu tu vjeru i nadu kažete, a tiče se mandata laburista, onda nas je već 1601. I zato sam izuzetno sretna što ova kampanja traje punih 47 dana. Ja sam osma na listi laburista i tu sam zato što sanjam i zato što vjerujem. Vama isto tako želim da sanjate, da vjerujete, ali da to svoje i dijelite i da svakome koga sretnete bez imalo grižnje savjesti kažete savjesti čiste, glasaj za. Bila je ovo